čitanjem sa blesima. Dakle, to je prvo. Drugo, o kršenju Ustava. Vlada Republike Hrvatske je nakon konzultacija koje su obavljene slijedom činjenice da smo i mi bili složni da gospodin Kinder, koji obavlja dužnost još uvijek nekoliko dana, čelnika Vojno-sigurnosno-obavještajne agencije, nakon utvrđenih nepravilnosti koje je utvrdio Ured vijeća za nacionalnu sigurnost, više ne može obavljati tu svoju dužnost. I s tim smo se suglasili. Odmah, bez ikakvih problema. Ali smo namjerno rekli, znajući da, za razliku od ranije situacije, kada je gospodin Kinder imao zamjenika, nije postojala politička volja od strane predsjednika Republike, da kada je istekala dužnost gospodinu Komljenu, prije čini mi se do 2,5 godine, da se imenuje zamjenik. Nismo ga mogli imenovati, da smo htjeli, niti smo bili u poziciji da se nekoga tada predloži, kad smo shvatili da se ne želi imenovati zamjenik. Bili se uzburkala javnost da se vraćamo ne znam u koje godine, ili možda se vraćamo u godine kada je njegov bivši ministar financija i potpredsjednik vlade, izbačen iz SDP-a, gospodin Linić, optuživao njega da je angažirao službe i policiju da prate Linića i njegovu obitelj. To je kredibilitet onoga koji jučer išao s ovim lažnim tezom u eter. Što se stvarno dogodilo? Pritom, ne smijemo zaboraviti da je riječ o predsjedniku Republike koji zadnjih godina i po dana, ovdje sad sprema za samih NATO-a, pa to ne komentira, imao izrazito proruske stavove, izrazito antiukrajinske stavove, bio protiv bilo kakvih pozitivnih signala prema Ukrajini i ima antijevropski stav. Svo ovo vrijeme. Dakle, to je kontekst čovjeka koji nije htio da se ukrajinski časnici obrazuju u Hrvatsku, Hrvatskoj, da hrvatski časnici obrazuju ukrajinske vojnike u Njemačkoj i Poljskoj i da naši časnici budu u zapovjedništvu i strukturi EU misije vojne pomoći u Ukrajini. Ono što je posebno važno da kažemo hrvatskoj javnosti, da je ovdje riječ o čistom zlorabljenju njegove funkcije u smislu javne komunikacije, dakle predsjednik nije šef oporbe. Podsjećam još jedno, on je sam rekao da je njegova zadaća da brine o skladnom djelovanju institucija.